U Republici Srpskoj danas je obilježen Svjetski dan učitelja. Ministarka prosvjeti i kulture Natalija Trivić uputila je čestitku svim učiteljima, nastavnicima i profesorima u osnovnim i srednjim školama. Iz Sindikata obrazovanja, nauke i kulture, koji je svečanom akademijom obilježio ovaj dan, poručuju da bi položaj prosvjetnih radnika u Srpskoj mogao biti bolji. Predsjednik Dragan Gnjatić rekao je da će Sindikat obrazovanja, nauke i kulture nastojati da poboljša materijalni i socijalni položaj prosvjetnih radnika. Poručio je da sindikat pozdravlja svako povećanje plata, te da želi da se uključi u taj posao da bi se ispravile određene nedoumice. U narednoj sedmici početi pregovore i razgovore i dogovore u vezi budžeta za narednu godinu i da vidimo kako ćemo to regulisati. Naš zahtjev su jasni i precizni, prije nekoliko dana smo ih i rekli, tražimo nam je 10% povećanje. Za sve zaposlene vidim da predstavnici najveće političke stranke upravo u tom smjeru i djeluju i vjerujem da ćemo doći do kvalitetnih rješenja za to.